Dobar dan, lijep pozdrav. Ja sam ravnatelj ekonomske škole Imotske, zovem se Željko Đuzel. Ravnatelj ove škole sam ima 2 godine. Što tiče same ekonomske škole, ona je egzistirala od 1992. godine kada je se odvojila iz sastava bivšeg srednjoškolskog centra Pavao Lozo i nastala samostalno djelovati kada smo uselili ove prostorije što vidite zajedno sa 3 ostale škole. Zanimanje koje školujemo je upravni referent i komercijalist. To je zanimanje koje se moglo upisati već 1976. godine u sklopu srednjoškolskog centra Pavao Lozo. Škola kao škola udovoljava svim kriterijima jedne moderne škole. Što tiče same škole, škola sigurno kao sastavni dio svih škola u županiji djeluje po naredbi, napucima Ministarstva odgoja i obrazovanja, Agencije za odgoj i obrazovanje i Agencije za strukovno obrazovanje. Zajedno s njima radimo, razvijamo programe, usklađujemo sa svim osnovnim školama na nivou države Hrvatske i sudjelujemo svim aktivnostima kako nastavnim, tako i izvan nastavnim koje se od nas očekuju. Škola, rekao sam, ima 382 učenika, 16 odjeljenja, 16 raznih odjela. Zanimanja su upravni referent, ekonomist i poslovni tajnik. Što se tiče same škole, škola aktivno sudjeluje, napomenuo sam, svim aktivnostima. Bili smo organizatori različitih, kako županijskih, tako međužupanijskih državnih natjecanja, gdje smo postigli ne samo vrlo dobre, nego i odlične rezultate. 2012. godine na državnom prvenstvu Smotre ekonomista smo osvojili prvo mjesto sa našom tvrtkom koja se bavila proizvodnjom vina, odnosno doista luksuznih vina, gdje smo polučili odličan rezultat i samo time smo pokazali da u ovom prostoru žive ljudi koji su skloni radu, koji imaju određene predispozicije, sposobnosti i da buduće mogu biti okosnica ne samo ovog grada, nego možda i cijele države. Od drugih uspjeha prošle godine na Smotri vježbeničke tvrtke u Zagrebu bili smo prvi koja je održana u Konzum Areni. Imali smo 2 ekipe, prvu i drugu ekipu. Nažalost, u ovoj drugoj ekipi izmaklo 2. mjesto samo za jedan mali dio bodova, ne želeći ulaziti kako je to ocjenjivano, iako nismo doista bili zadovoljni načinom ocjenjivanja i postupanja prema nama, jer mi dolazimo iz jednog malog mjesta i onda to stvara i određene predrasude nekome ko može biti, ko ne može. Ali kažem, bili smo uvjerljivi na tom dijelu. Grad Imotski, kao što vam je znate, nalazi se u pograničnom prostoru, znači prostor gdje gravitiraju različite općine, poglavito susjedne države Bosne i Hercegovine. Dobar dio učenika, recimo u prosjeku negdje cirka 15% učenika dolazi iz susjedne države jer oni nemaju odgovarajuće škole ili ako ste škole odgovarajuće, onda njima iz raznih drugih razloga ne odgovara, odnosno žele biti upisani na području države Hrvatske. Kako smo mi tu najbliži, tako smo mi izdiš i njima u susret, tako da upišemo taj dio učenika. Škola kao škola doista skrbi o svim učenicima. Na vrijeme prepoznajemo i talentirane učenike i one učenike kojima treba doista pomoć. Izđemo u svakom pogledu, izđemo u susret. Uzeli smo jedan dio u suradnji sa glazbenom školom, jedan dio učenika iz opće obrazovnih predmeta. Tako da smo s tim učenicima kojima mi pružamo obrazovni i opće obrazovni predmet, ali smo dobili na drugoj strani, znači osvojili smo svoj školski bend, imamo svoj školski zbor, znači od svih manifestacija, svih predava imamo dobru pomoć tim učenicima. Zajedno s njima smo napravili taj kulturni dio, doista smo podnijeli na jednu zavidnu razinu i oni su sami zadovoljni s našim načinom rada i sa suradnjom s profesorima i sa učenicima. Ja sam Kristina Bušić, asistentica Ivana Bobana, učenika ekonomske škole, odjeljenje upravni referent, razred 1D. Zajedno sa suradnjom ekonomske škole i udruge osoba s invaliditetom koje nam osigurava i Splitsko-dalmatinska županija, zajedno sa svojim kolegama nastojim što bolje omogućiti Ivanu kao i ostale kolege, ostalim učenicima s posebnim potrebama što bolje rezultate i prilagoditi im što bolje odgoj i obrazovanje u ekonomskoj školi. Ekonomska škola prema djeci sa posebnim potrebama ima široke
jednake mogućnosti i kao što se vide jako dobri rezultati, isključivo kao Ivana, jednoga od najboljih učenika u razredu. Zovem se Ivan Boban, učenik sam ekonomske škole Imotski, razred 1D, zanimanje upravni referent. Dolazim iz Bosne i Hercegovine. Ovu školu sam odlučio upisati zato što volim raditi na računalu, razgovarati s ljudima, učiti jezik. Moje ime je Domagoj Sušac. Dolazim iz Trebižata kraj Čapljine, sviram trombon. U Imotski sam došao zbog glazbene škole, pošto sam trebao upisati školu koju ću pratiti opće obrazovne predmete, upisao sam ekonomsku školu, jer sam čuo da profesori imaju dosta razumijevanja za naše obveze u glazbenoj školi, jer ima mogućnost učiti tri strana jezika. Imotski mi se svidio, kao i u obje škole. Sviram u školskom bendu sa svojim kolegama i prijateljima. Nastupam na mnogim priredbama i tako dalje. Zovem se Lucija Milas, dolazim iz Mijavaca, idem treći srednje. Upisala sam glazbenu gimnaziju i pošto moram ići na opće obrazovne predmete, upisala sam ekonomsku školu. Upisala sam je zbog toga što sam čula da su profesori dobri i izlaze uvijek u susret. Tako recimo imamo u glazbenoj previše predmeta za naučit. Ovdje će nam to oprostiti i dogovorit će se s nama za neko ispitivanje. Omogućeno nam je i nastupanje na raznim koncertima. Osnovali smo svoj bend u kojem su sudjelovali i učenici ekonomske, a i mi iz glazbene. Ja sam izabrala poslovni tajnik zato što sam od svoje osnovne škole uvijek zamišljala, znači, život poslovno. Znači, kako je to biti tajnica i željela sam imati odmah strukovno zanimanje. Znači, kad završim srednju školu, odmah ću imati svoje zanimanje. Ekonomska škola, znači, u Imotskom ima puno, ima jako dobar interes đaka koji žele ići u ekonomsku školu, zato što naši profesori susreću se s nama, znači imaju jako dobar odnos s nama profesori i učitelji, zato što, na primjer, sportski, učenici koji se bave sportskim zanimanjima, znači profesori se s njima dogovore kako će odgovarati neke predmete, učenici koji se bave muzikom, znači koji idu glazbenu školu, oni imaju prilagođen raspored za srednju školu glazbenu i srednju školu kao poslovni tajnik. Mi imamo vijeće učenika, znači 16 razreda ima po jednog predstavnika svoga razreda koji se održavaju sjednice vijeća na koje se održava jednom mjesečno. Na tom vijeću razgovaramo o tekućoj problematici, organiziramo humanitarne akcije. I jako dobro komuniciramo sa svojim profesorima. Ja sam Ivan Erceg, upisao sam srednju ekonomsku školu i završavan je četvrti, idem u četvrti E razred. Upisao sam ovu školu zbog zanimanja za strukovne predmete, kao što je vježbenička tvrtka, to je jedan vrlo zanimljiv predmet. Predstavljam svoj razred u vijeću učenika. U tom, znači, dobro surađujemo sa nastavničkim vijećem i s našim ravnateljem ekonomske škole Željkom Đuzelom. Imali smo akciju humanitarnog karaktera, znači to smo skupili smo financijska sredstva po razredima i kupili smo kućanske potrepštine za osobe slabijeg imovinskog stanja. I to smo surađivali sa Caritasom koji je to, znači, darivao tim ljudima slabijeg imovinskog stanja. Ja sam Andreja Stipić. Učenica sam ekonomske škole Imotski, maturantica sam, idem u četvrti D razred, upravni referent, dolazim iz Bosne i Hercegovine, iz mjesta Posušje. Svaki dan putujem iz svoga mjesta, imam besplatnu kartu, to nam je osigurao gradonačelnik grada Imotskoga i pozivam sve buduće srednjoškolce da upišu školu Imotskom jer neće požaliti.
Dobar dan, ja sam Ivica Kutleša, nalazimo se na satu vježbeničke tvrtke gdje učenici rade prijepis završnih razreda. Ovo je zadnja vježba prije završetka nastave. Inače, učenici rade vježbeničku tvrtku, rade različite vježbe od upita, ponude, narudžbe, računa, otpremnice, rade sve i na engleskom jeziku. Moje ime je Ivana Aračić, profesorica sam geografije i italijanskog jezika. Radimo ovdje već 4 godine, nalazimo se u učionici inače informatike koja je u potpunosti informatički opremljena. Mi ovdje trenutno imamo nastavu geografije, koristimo se svim mogućim znači, informatičkim tehnologijama da bismo mogli održavati nastavu i također i održavamo i nastavu talijanskog jezika. Ja sam Ivana Vlašić, profesorica sam informatike u ekonomskoj školi Imotski. Nalazimo se ovdje u jednoj informatičkoj učionici koja je suvremeno opremljena. Ovo su učenici prvog razreda koji trenutno imaju sat. Rade na računalima, znači imaju podijeljenu nastavu praktični rad i teorijsku nastavu. Što se tiče nadarenih učenika koji imaju sklonosti prema sportu, tu smo maksimalno kooperativni. Znači, imamo 2 učenika koji su ne samo državni prvaci, nego 2 učenice evropski prvaci. Njima maksimalno izlazimo u susret ono što je našim mogućnostima kao škola. Prvenstveno gledamo da ljude obrazujemo, ali da ih odgajamo. Mislim da u odgojnom dijelu imamo dosta dobrih rezultata. Pokušavamo od njih napraviti ljude koji će iz ove škole izići prvenstveno kao ljudi. Daista ljudi obrazovani i educirani. U tom dijelu imamo uspjeha, doista imamo uspjeha. Ja sam Stela Kavelj, učenica ekonomske škole Imotski. Idem 4. C razred, smjer poslovni tajnik. Ovu sam školu upisala zato što ne namjeravam još ići na fakultet, tako da sa završenom srednjom školom imam neko zvanje. Od 6. godine aktivno se bavim sportom, točnije taekwondoom. Prije par tjedana sam postala 7. put prvakinja države i imala sam nastup na europskom prvenstvu koji nije bio baš dobro zabilježen, ali nije potrebno. U školi nemam problema, profesori mi izlaze u susret i ravnatelj me podržava isto kao i profesori. I ovdje pored mene imam kolegicu Mateju Kolovrat koja je bila svjetska prvakinja za gluhe u Turskoj prošle godine. Ja sam znači Mateja Kolovrat, idem u ekonomsku školu Imotski, smjer upravni referent. Upisao sam novu školu zato što me zanima pravo i namjeravam ići na pravni fakultet. A just to sam pisala, ovu školu imam puno bolje uvjete nego u ostalim školama jer mi profesor izlaze u susret zbog natjecanja i ravnatelj me podržava na tim putovanjima. Ja sam Josipa Grbovac i pohađam ekonomsku školu Imotski. Učenica sam 4. F razreda. Mislim da mi je ova škola dala dobre temelje za daljnje obrazovanje i jako sam zadovoljna ovom školom. Motivirana sam za učenje što mogu zahvaliti svojim profesorima i naravno svojoj razrednici profesorci Nevenki Rebić i svom ravnatelju gospodinu Željku Đuzelu. Evo, kao što ste vidjeli, predstavili smo našu školu, odnosno vi ste se upoznali s njome, a preko vas, preko te Vjerana i svi građani, ne samo Imotskog, nego šire okruženja. Ovim putem pozivam sve učenike 8. razreda kao i njihove roditelje da u duhu dobre suradnje upišu u ekonomskoj školi zanimanje ekonomist ili upravni referent, odnosno poslovni tajnik i da možemo nastaviti s radom, odnosno njima možemo pružiti mogućnost daljnjeg dodatnog školovanja.